vrhovni zapovjednik oružanih snaga Republike Hrvatske, počasna bojna, gardijske oklopne krizne brigade, postrojena vaša čast, molim vršiti pregled, prijak predao vojnik vaša strana. Hrvatski vojnici, pozdrav domovini! Pozornici dolazi predsjednik Republike Hrvatske i vrhovni zapovjednik oružanih snaga Zoran Milanović. Molim dopuštenje za početak svečanosti davanja prisege. Imate dopuštenje. Na zapovjed. Gospodine zapovjedniče, bojne za temeljnu vojnu obuku. Nastavite zapovjedanje postroje. Na zapovjed! Za donošenje državne zastave! Pozdrav! Nade! Stop! Sada je temeljnu vojnu obuku uspješno završilo 10.652 ročnika, od toga 9.136 muškaraca i 1.516 žena. Trenutno se na temeljnoj vojnoj obuci nalazi ukupno 84 ročnika, od toga 72 muškarca i 12 žena. Ročnice i ročnici na dragovoljnom vojnom osposobljavanju, pozivam vas da pristupite davanju svečane prisege. Prisežem da ću se u obnašanju svoje dužnosti pridržavati Ustava i zakona, da ću savjesno i odgovorno izvršavati službene zadaće, braniti suverenitet i teritorijalnu cjelovitost Republike Hrvatske, te poštivati i štititi temeljna načela slobode i jednakosti. Ročnice i ročnici, čestitam vam na danoj svečanoj prisezi. Na mjestu! Odmor! Osobita nam je čast pozvati predsjednika Republike Hrvatske. Ročnice i ročnici, članovi obitelji i prijatelji, koje je ponovno lijepo ovdje vidjeti jer u zadnjih godinu dana, nažalost, nije bio dopušten ulazak u vojarnu, sada je to iza nas. Ročnice i ročnici, čestitam na položenoj prisezi i čestitam na ovom odabiru u vremenima koja nisu ista kao prije godinu dana ili prije dvije godine dana. Bijesni je jedan opasni i teški rat i to je potpuno prirodno na ljude djelovalo pomalo obeshrabrujuće. I sad se ponovno zakoptava, ne rat, nego volja naših mladih ljudi da se dragovoljno obučavaju i da možda ovo odaberu kao profesiju. To je jedna od najtežih profesija, najizazovnijih, katkad i neizvjesnih, ali i velikih profesija. Prisegnuli ste na svega nekoliko rečenica, na ono najbitnije. Ustav, zakon, teritorijalna cjelovitost, sloboda, temeljne vrijednosti našeg ustavnog poretka. To je to. To se brani. Brani se ovdje u Hrvatskoj i prije svega u Hrvatskoj, ali za nekoliko dana ili tjedana ponovno će u Poljsku i Litvu otići kontingent naših vojnika. Više od stotinu njih u ovim kompliciranim i neizvjesnim vremenima oni idu u naše saveznice, članice NATO-a. To je naša dužnost, naša lojalnost, ali prije svega naša dužnost i dužnost Hrvatske vojske
i naših oružanih snaga je zaštita Hrvatske, njezinih granica, njezinog stanovništva i njezinog ustavnog poretka. Demokracije, slobode, ako hoćete, to baš ne piše u Ustavu, ali dodat ću zapadnog svijeta kojem mi pripadamo. Prije puno godina, 30 i više, Hrvatsku su branili, a kasnije je oslobađali malobrojni hrabri ljudi. Njih se ne smije zaboraviti, to je naš dug časti i po cijeloj Hrvatskoj i dijelovima Bosne i Hercegovine njihovi su spomenici. Da se ne zaboravi, jer narod koji zaboravlja gubi identitet, gubi smisao. Jedan od takvih spomenika je jučer ili prekjučer na domak Kupresa kod Donjeg Malovana, spomenik Vukovarcima koji su preživjeli opsadu Vukovara i mjesecima kasnije došli pomoć u obrani Kupresa i tamo poginuli. Taj spomenik je jučer devastiran u Bosni i Hercegovini i onaj koji je to napravio, napravio groznu stvar. Ali za te stvari Hrvatska brine i potrudit će se da se takve stvari ne zaboravi i da se krivci nađu i kazne. Još jednom čestitam na prisezi, to nije formalnost, to je ozbiljna stvar. Čestitam obiteljima, roditeljima, ljudima bliskim, ovim 84 djevojaka i momaka koji su danas ovdje.